Provalne krađe su najrasprostranjeniji oblik teških krađa, pomno se planiraju i odabiru objekti koji su slabo zaštićeni i u kojima se nalaze vrijedna roba ili novac. Vrijeme godišnjih odmora idealno je za provalnike, s obzirom da vlasnici stanova ili obiteljskih kuća dulje izbivaju iz svojih domova. Stoga iz policije podsjećaju građane na mjere samozaštite prilikom odlaska na godišnje odmore. Primjerice, u tim danima dobar susjed ili prijatelj od velike je važnosti, jer važno je da svakih par dana netko obiđe vaš dom, pokupi poštu, spusti ili podigne rolete kako bi se stvorio dojam da nekoga ipak ima. S druge strane, do pljačke može doći čak i kada ste doma, a statistika pokazuje kako su to najčešće mete osobe starije životne dobi kojima pojedinci dođu na vrata, lažno se predstave kako bi ušli u dom te prvu nepažnju vlasnika iskoriste za pljačku. Zbog reforme državne uprave mijenja se više od 70 zakona, a u okrilje županija vraćaju se uredi državne uprave. Glavni cilj je bolja državna uprava, decentralizacija i digitalizacija, a Zakon o sustavu državne uprave pridonijet će ostvarenju dvaju ciljeva – podizanju učinkovitosti javne uprave i decentralizaciji. Riječ je o više od 200 vrsta različitih poslova, poput rješavanja braniteljskih pitanja, rješavanja kategorizacije apartmana, otvaranja obrta i svih drugih pitanja važnih za građane. Županije se moraju pripremiti za preuzimanje svih tih 200-tinjak poslova, preuzeti službenike i predmete, te moraju izraditi nove pravilnike za svoje ustrojbene jedinice i surađivati s resornim tijelima. Riječ je o 20 ureda državne uprave s 91 ispostavom i 302 matična ureda koja obavljaju poslove iz nadležnosti različitih ministarstava. Udruga PUKS, podrška u kriznim situacijama. Belišćanska je udruga koja je s radom započela krajem 2016. godine. Udruga dobrovoljno pruža podršku svima koji, trpeći različite gubitke, ostaju prepušteni emocijama u procesu tugovanja, a preraslo je i u odlaske u škole i bolnice kako bi kroz radionice i edukacije stekli nove spoznaje. Svi koji u udruzi djeluju, od socijalnih radnika, pravnika pa sve do psihologa i medicinskog osoblja, djeluju na prepoznavanju vlastitih snaga u određenim životnim situacijama. PUKS je nedavno odradio projekt u osnovnoj školi pod nazivom 7 navika sretne djece kao radionice osnaživanja, a surađuju i s bolnicom u Našicama na području palijativne skrbi. Iako je život nije bajka, Sonja se ovih dana veselo smiješi s bilborda prolaznicima i poručuje "Budi razlog za nečiji osmijeh, udomi psa iz azila". Riječ je o kampanji Udruge Pobjede i grada Osijeka, čiji je cilj povećati broj udomljenih i smanjiti broj napuštenih pasa. Naime, ljetni mjeseci inače su kritični po oba pitanja, pa je upravo to razlog zašto su pokrenuli kampanju. Uz udomljavanje, naglasak je stavljen i na kastraciju, jer je to svojevrsna prevencija povećanja broja napuštenih pasa. Inače, u azilu je neprekidno popunjen kapacitet, stoga nove pse mogu primati tek nakon što neki budu udomljeni, pojašnjavaju nam. Pobjedom nogometaša treće ligaše Đakovo Croatije na igralištu u Osječkom Donjem gradu zaključeno je 13. izdanje turnira Memorial Vlado Lijović, koji u spomena nekadašnjeg trenera i sportskog funkcionara tradicionalno organizira domaći četvrtoligaš NK Olimpija. U 40-minutnom međusobnom nadmetanju momčad Đakovo Croatije pobijedila je našičkog treće ligaša Našk 1-0 te remizirala s Olimpijom 1-1, što je bilo dovoljno za ukupnu turnirsku pobjedu. I najvažnije pojedinačne nagrade pripale su Đakovčanima, jer Tomas Grgačević je izabran za najboljeg igrača i ujedno s dva pogotka bio najbolji strijelac turnira. Najboljim vratarom proglašen je također Đakovčanin Stipe Nevistić, dok je pokal za fair play ponašanje pripao domaćinu 13. memorijala Vlade Lijovića NK Olimpiji. U većini predjela utorak će biti oblačnije nego prethodnih dana. Lokalno je moguće i jače grmljavinsko nevrijeme te obilna kiša. Dobra je vijest da će u dijelovima zemlje, osobito u unutrašnjosti, osvježiti. U kopnenim predjelima puhaće umjeren, ponegdje na udare i jak sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Jutro na kopnu razmjerno ugodno između 17 i 23 Celzijeva. U najtoplijem dijelu dana temperature će se kretati od 25 do 28, na istoku od 29 do 32 stupnja.